Dakle, tema Saborskog odbora za rad bila je zapravo obilježavanje Međunarodnog dana starijih osoba. Kao što smo jučer imali sjednicu Nacionalnog vijeća za starije i umirovljenike i danas ovdje u Saboru iskoristili smo priliku da podsjetimo što smo to sve u mandatu ove vlade učinili upravo za poboljšanje položaja naših starijih sugrađana, ali isto tako i najavili sve one mjere koje ćemo predstaviti u Hrvatskom saboru već idući tjedan u srijedu kada imamo raspravu o konačnom prijedlogu izmjene i dopuna Zakona o mirovinskom osiguranju. Bila je ova prilika, dakle, da podsjetimo koji su naravno sve izazovi u budućem vremenu, s obzirom, dakle, da Hrvatska kao i Europa ima demografskih izazova, dakle, sve ono što i kroz Zakon o radu i kroz Zakon o mirovinskom osiguranju radimo, predstavili smo to članovima odbora i naravno čestitali svim našim sugrađanima sutrašnji Međunarodni dan starih osoba. Dobrodošlo do usklađivanja mirovina, tako da umirovljenicima te mirovine rastu, opet inflacija dosta toga pojede, da tako kažem. Smatrate li da je lakše? Dakle, 2019. vlada je upravo i zbog svih okolnosti o kojima ste vi sada govorili, dakle, povećala model usklađivanja mirovina. Do tad je, dakle, model bio 50-50 ukoliko gledamo, dakle, inflaciju i, dakle, porast prosječnih plaća. Mi smo 2019. dakle, izmijenili Zakon o mirovinskom osiguranju da stopa indeksacije bude veća upravo zbog povoljnijeg modela usklađivanja. Ja sam danas na odboru izvijestio da je, dakle, od 2016. prosječna hrvatska mirovina porasla, dakle, gotovo za 30%. 29,1% je povećanje mirovina u Hrvatskoj i nije to rezultat, dakle, samo stopa usklađivanja koje se, dakle, događaju dva puta godišnje i povoljnijeg ovog modela, nego prvenstveno, dakle, duljeg ostanka u svijetu rada, povećanje, dakle, broja umirovljenika koji mogu raditi. Sjećate se da smo 2019. uveli dodani staž, dakle, za svako rođeno ili posvojeno dijete, prema tome, dakle, i to doprinosi povećanju mirovina za svako dijete, dakle, dodatnih 2%. I, dakle, nije to rezultat samo usklađivanja. Naravno da je cilj ove vlade odgovoriti na ove izazove koje ste spomenuli i upravo zbog toga dvije osnovne premise kojima se vodimo jest da mirovinski sustav bude održiv, a naravno, dakle, mirovinska primanja adekvatnija. Zbog toga svjesni, dakle, još uvijek nedovoljnog i rasta mirovina u odnosu na prosječnu neto plaću, vlada je, evo, dakle, vidite, već tri puta intervenirala upravo da onim umirovljenicima sa najnižim primanjima, dakle, isplati jednokratni prvo COVID dodatak, potom energetski, a onda sada i do 15. listopada inflatorni dodatak. Ovom posljednjom vladinom mjerom koja je u sklopu jesenskog paketa obuhvatit ćemo, dakle, 689.000 naših umirovljenika isplatiti one jednokratne dodatke u razredu 1200, dakle, za one mirovine do 1850 kuna i onaj cenzus od 400 kuna, dakle, do mirovine koje smo propisali limit 4360 kuna. Zbog te, dakle, inflacije postoje da bi mogla porasti cijena domova. Znamo da je to lokalno samoupravo, ali hoće li te država držati to na oku i da, tako kažem, ne dozvoliti cijena gleda u nebu? Ako govorite, dakle, o domovima za starije i nemoćne kojima su osnivači županije, mi smo već nekoliko puta u vladi sjeli sa predstavnicima Hrvatske zajednice županija, obuhvatili sve, dakle, ove mjere koje su sastavni dio jesenskog paketa vlade i predstavili. Dakle, regulirana je cijena električne energije koja je sada nakon odluke vlade niža nego prije poskupljenja električne energije. Dakle, to je poruka svim osnivačima i jedinicama lokalne samouprave i županijama, dakle, da ne idu nipošto, dakle, u povećanje cijena domova iz razloga, dakle, što smo im omogućili i fiskalnom decentralizacijom
dodatna sredstva kroz čitav niz reforma mandatove vlade, a sada i ovom odlukom, dakle, da više ne budu u kategoriji poslovnog sektora, nego da jednostavno njihova cijena za struju, dakle, bude u razini kućanstva. Ja mislim da je to najbolja poruka, jer najviše prigovora upravo smo dobili za cijenu energenata, koju znate i sami, dakle, koliko je rasla i koliko je zapravo ova intervencija vlade njima pomogla da im se smanje rashodi upravo po pitanju cijene energenata. Međutim, ono što komuniciramo sa predstavnicima domova jest da već od 1.1. dakle, bit će novi model izračuna cijena socijalnih usluga koji oni pružaju. Tu želimo omogućiti da mi koji, dakle, za one socijalne usluge koje ugovaramo, dakle, da dobiju veću naknadu, veću cijenu samim time da se taj trošak dodatni ne prelije, dakle, na krajnje korisnika, odnosno korisnika doma. I kako država može zaštititi starije od štednih ugovora o uzdržavanju? Dakle, riječ je o Zakonu o obveznim odnosima. Ono što, dakle, naše ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike čini u kontinuiteta, dakle, sa umirovljeničkim zajednicama, civilnim udrugama, sindikatima, maticama, dakle, osigurava da svake godine raspisujemo natječaj za, dakle, savjetovanje umirovljenika o štetnosti posljedica, dakle, ovakvih nepovoljnih ugovora, na način da zaista dođemo do svakog umirovljenika do kojeg je moguće doći i predstaviti koje su moguće štetne posljedice, posljedice ako govorimo o dosmrtnom uzdržavanju. Vi znate da već nekoliko inicijativa upućeno, dakle, za izmjenu ovoga zakona. Mi ćemo vrlo brzo sjesti, dakle, i sa ministrom pravosuđa da vidimo koji su prijedlozi koji su nama prihvatljivi, dakle, njihovom timu ljudi, dakle, prihvatljivi kroz buduće izmjene Zakona o obveznim odnosima, ali ono što je vrlo važno i što, dakle, Ministarstvo rada čini u suradnji sa javnobilježničkom komorom jest da uspostavimo odnos i registar, dakle, osoba koje su lišene poslovne sposobnosti, da nipošto nije moguće uspostaviti, dakle, niti ugovor o doživotnom, niti o dosmrtnom uzdržavanju. Dakle, to jest i danas kroz ovaj zakon zakonska prepreka, dakle, međutim, događa se da nemaju kod ovjeravanja ugovora, dakle, informacije ili osoba lišena poslovne sposobnosti, da je pod skrbništvom, i na taj način, dakle, opet među resornom suradnjom želimo spriječiti da 16.000 naših građana starije životne dobi koji su, dakle, pod nekim od oblikom skrbništva nipošto ne dođu u položaj da potpišu loš i za njih koban ugovor o dosmrtnom ili doživotnom uzdržavanju. Što je nekako najvažnije što donosi izmjene zakona o radu? Pa to smo već nekoliko puta javno komunicirali. Čuli ste, dakle, i na jučerašnjoj sjednici vlade, nakon 2 godine aktivnog pregovaranja sa poslodavcima i sa sindikatima koji su naši, dakle, socijalni partneri, mi smo došli do nekoliko ključnih rješenja koje želimo predstaviti kroz izmjenu Zakona o radu, prvenstveno utjecati na to da u ovim okolnostima, kad zaista imamo potraženu tržištu rada, da smanjimo broj ugovora na određeno, da limitiramo koliki je broj uzastopnih ugovora na određeno i da onda definiramo da broj ugovora na određeno u Hrvatskoj se može potpisati, dakle, maksimalno 3 ugovora u 3 godine. Mi smo još uvijek u Europskoj uniji zemlja koja ima veliki postotak, dakle, prekarnih ugovora o radu, to su oni kratkotrajni, dakle, ugovori od svega nekoliko mjeseci. Upravo kroz ovu zakonsku izmjenu želimo onemogućiti takvu vrstu ugovora ili je smanjiti na minimum. Ako govorimo o europskom prosjeku tih prekarnih ugovora u odnosu na Hrvatsku, dakle, mi imamo 4 puta više takvih ugovora nego što je europski prosjek. Jednako tako vidjelo se, dakle, i u COVID-u i tijekom pandemije da je porast rada od kuće. Želimo to preciznije urediti Zakon o radu, isto tako omogućiti i jednu novost u zakonu, mada ona, dakle,
na tržištu rada već postoje, to je rad na daljinu, kako bismo upravo takozvane digitalne nomade i privukli u Hrvatsku, ali omogućili svima onima koji žele raditi na mjestu koji sami s poslodavcem definiraju, to isto omogućimo. Dakle, riječ je o svakom radu koji se može odvijati, dakle, elektroničkim ili informatičkim putem. Tim u svezi, znate i sami, dakle, da je na hrvatskom tržištu rada već prisutno čitav niz digitalnih radnih platformi koji također zapošljavaju prema našim podacima negdje do 40.000, dakle, naših građana, i na taj način također želimo to pravno regulirati na način da ojačamo njihovu i socijalnu i zdravstvenu zaštitu, socijalnu zaštitu, dakle, kroz definiranje radnog odnosa, a isto tako osiguranjem, s obzirom da je najveći broj tih radnika u, dakle, transportu, da im naravno omogućimo i zdravstvenu, primjerenu zdravstvenu zaštitu. Hvala. Hvala vama.